Dobar dan svima, evo, lijep pozdrav svima, častom i redom kako ste od početka pozdravljeni. Najveći pozdrav ide svim hrvatskim olimpijcima ovdje, dragi Martine, dragi Valente, dragi članovi hrvatske veslačke, rukometne i gimnastičke olimpijske reprezentacije. Evo, doista u ime grada Zagreba, u ime svih naših sugrađana, doista vam želim izraziti iskrene čestitke na vašim izvanrednim nastupima na olimpijskim igrama u Parizu. Martine i Valente, što reći o vama? Ko što ste rekli, vi niste normalni. Ovo je kao filmski scenarij, ta završna utrka, ta završnica te utrke je doista nevjerojatna. To što ste napravili sad na svim ovim olimpijskim igrama, koliko ste, znači, postali ste najuspješniji zagrebački i hrvatski olimpijci u povijesti Hrvatske kad je riječ o ljetnim olimpijskim igrama. I svaka vam čast na tome. Ali naravno, velike čestitke idu i treneru Nikoli Braliću, nemamo to zaboraviti, koji već sad desetljećima doista radi i postiže izvanredne rezultate sportske. I stvarno svaka vam čast što ste napravili ovakve rezultate sa braćom Sinkovićem. Nadam se da ima još braće koji dolaze, koji i novih natjecatelja, s kojima ćete napraviti, pričam malo i o njima, s kojima ćete napraviti takve izvanredne rezultate. Svaka čast. Hvala. Spomenuo se braću Lončarić, svaka čast na tom duhu da ste odradili to B finale, da se niste dali unatoč temperaturi, Antone, i ovo, vidi se da će sigurno rezultati u budućnosti biti itekako, neće izostati. Tako da budućnost hrvatskog veslanja, mislim da ima izvanredne perspektive, zahvaljujući vama. Damire, Martine, znači to je bilo, mislim, vidjeli smo se u Parizu, znam za one početne probleme na početku o kojima neću govoriti javno, ali stvarno nevjerojatan je taj tvoj duh i to što sve si već postizao, pa i sa Sinkovićima ranije u prošlosti, i doista se nadam da ćeš i dalje nastaviti vesati, ono, jer stvarno nevjerojatan je taj tvoj duh i već nevjerojatno si postigao rezultate i svaka čast. Evo, Aurel Benoviću, peto mjesto u finalu preskoka je doista jako dobar rezultat. Mislim da je cijela dvorana očekivala bolju sudačku ocjenu. Neću sad komentirati suđenje, ali doista na ono što se pokazao u Parizu, mislim da u Los Angelesu te čeka jako velika budućnost i super rezultat i svaka ti čast. I rukometašima našim nije sada išlo, ali ne može uvijek ići. I ono što nas čeka, što me jako veseli, je svjetsko prvenstvo u rukometu ovdje na domaćem terenu u Zagrebu, naravno i u Norveškoj, i u Danskoj, i u Poreću, ali siguran sam da ćete osvojiti super rezultate, tako da glavu gore i Hrvatska je uz vas, svakom čast. Evo, da ne dužim previše, doista, evo, stvarno ste na ponos i gradu Zagrebu i Hrvatskoj, svi olimpijci, i u tom smislu doista mi je drago da, a to je, moram reći, braća Sinković posebno željela, mislim da braća Sinković nikada nije bio doček organiziran na glavnom trgu glavnog grada, i sutra sa početkom u 4.30, negdje oko 5.30 čekat ćemo i Sandru da dođe, da sleti. Ćemo imati doček za sve, ne samo za sve osvajače medalja, nego za sve hrvatske olimpijce. I doista pozivam građane Zagreba i cijele Hrvatske da dođu unatoč ljetnim godišnjim odmorima, da dođu na trg i da im pripremimo doček kakav doista ovi svi dečki zaslužuju. Hvala vam lijepo.